Cijenjeni slušatelji, topao i srdačan pozdrav. Obično mislimo da je Sveti Nikola dan kad treba djeci nešto poklanjati. Veli mi jedna baka da je njezina unuka kad ujutro ustala danas rekla: kakav je to Sveti Nikola, kaže, vidi, proizvod Kraš. Onda je baka protumačila: pa a šta misliš, da u nebu valjda proizvode čokolade i kolješta, pa da će Sveti Nikola iz neba to donosi dolje s anđelima? Došao tu u Kraš i kupio. Zapravo, poštovani slušatelji, sjećam se, nama su joj govorili da to Sveti Nikola donosi, a potrebno je samo pametno, razumno i trijezno, mirno reći: Sveti Nikola nas je nadahnuo zapravo, tatu i mamu, da vama, djeco, kupimo ove darove. To je dar od njega i to su blagoslovljeni darovi. I to su sveti darovi. Sveti Nikola je rekao da vam to darujemo. I djeci će biti daleko bolje, a ne da onda kad odrastu kažu: prevarili su nas. Jer ne varaju roditelji, nego zaista u ime Svetog Nikole koji je darivao. I zna se da je jednoj djevojci koja je bila osobito siromašna, ništa ga imala, da je čak znao doći kroz prozor, tako tumači jedna anegdota, došao i da joj je nabavio toliko novaca da se mogla udati i mirno živjeti. Dakle, Sveti Nikola je neko ko voli darivati. Rekao bih, još više je zapravo tuga što mi mislimo da je Sveti Nikola tu samo za djecu, a on je zapravo još više za odrasle. Kako je bilo dobro, recimo, da iskoristimo dan Svetog Nikole upravo u tome da svoje supruzi, koja je možda ljuta na tebe, supruga, da joj ostaviš neko zgodno pismo sa 3-4 rečenice. Draga moja suprugo, znam, godinu dana smo zajedno, nervirali smo se, ljutio sam se, šutjeli smo jedni o drugom, u nama je bjesnilo nešto suprotno, umjesto da smo se razumijevali, integrirali naše misli i želje. Oprosti, želim ti reći da te jako volim, želim reći da mi je čežnja samo da mi oprostiš i darujem ti ponovno sebe. I dosta je bilo samo da supruga zna onda upravo kad je muž, možda ne znam kakav, možda i nevjeran, možda je alkoholičar, možda je i bolestan, možda i ovo, možda se ljuti na nju, da lijepo napiše: dragi moji supruže, ja te neizmjerno volim. Znam da ti nije lako i vjerujem da te ne znam dobro razumjeti, samo sam čovjek, ali budi uvjeren, nikada te ostaviti neću. Kako je bilo dobro, dakle, da jedni drugima poklanjamo takve misli, želje, riječi. Da susjedu ostavi neko pisamce po strani ili negdje blizu štale ili na dvorištu ili negdje u hodniku, da mu ostavi tako pisamce: susjede dragi, ne mogu više bez tebe i bez razgovora s tobom, žao mi je da smo se posvađali samo za neku sitnicu oko ne znam čega ovdje. I kako je bilo dobro, dakle, kad bi prijatelji koji su davno prestali međusobno komunicirati, kad bi znali tako nešto poslati. Koliko imam prijatelja, poštovani slušatelji, koliko ih je studenata, valjda na seminarima 100,000 ljudi je prošlo, koliko samo studenata, 1000, 2000. Kako je bilo zgodno kad bi neki bar od njih se sjetio, poslao svome vjeroučitelju recimo jednu malo pisanca, neku čokoladicu, neku riječ, da znaš da misle na tebe. Što mislim time reći? Samo ovo. Vrijeme ovo adventa je vrijeme darivanja. To je najprije Sveti Nikola, a onda dođe Sveta Lucija kad se itekako dariva, i osobito na selima ljudi. A onda dođe Božić kad se neizmjerno dariva i djecu i odrasle. A onda dolazi Nova godina kad znamo darivati. A onda 3 kralja kad itekako znamo novim drugim darovima. Drugim riječima, nebo i crkva nas uče kako, ako nismo naučili darivati male stvari, ako to tako brzo zaboravimo, onda znači da zaboravimo uopće ljubav prema drugom čovjeku. I da smo zapravo strahovito onda kruti, kameni, i da zapravo nešto u nama ne funkcionira. Ako naprotiv se sjetimo svaki puta pa znaš nešto lijepo dati, milina. Sjećam se dok sam radio sa studentima pa smo znali otići na Cres ili na druge otoke u ljeti uvijek po 2-3 tjedna, ili bili smo u Davoru, onda se sjećam kako smo znali jednim drugim uvijek svaki dan napisati neko malo pisamce, nekoliko riječi. Ili recimo bilo je dovoljno da netko samo kaže: idem očistiti cipele ovima koji su sad legli spava, da ni ne znaju ko je. I onda onaj ustane sa čistim cipelama i čudi se: koji je to?
Prijatelji, ljubav je jedino nešto od čega se može živjeti. Ljubav je neizmjerna čežnja i kad se ona ispuni, kako hrani dušu i tijelo i kako čovjek postaje inteligentan, kako postaje slobodan, postaje sretan. I manjak ljubavi, to je dozivanje zla. Tamo gdje si mogao napraviti dobro, a nisi, napravio si veliko zlo. Tamo gdje si mogao činiti dobro djelo, gdje si mogao reći toplu riječ, a nisi, ti si pustio đavla i pakao da dođe u to područje. Jer stvoreni smo da činimo dobro, da razveselimo druge oko sebe, da topla riječ nekoga ohrabri, da neki dar drugom kaže, gle, ja te cijenim i poštujem, ja na tebe mislim. U danima i vremenima kao što je naše, u ovoj epohi, dakle, kad mi nemamo za nikoga vremena, samo za gospodarstvo, samo za financije, samo za izbore i samo za koje kakve politike i samo za svađe, u ovom vremenu je najviše potrebno upravo znati zastati, stati na loptu i reći ne, da promislimo što je važnije u životu. Imati ili živjeti, gospodariti nečim ili biti gospodar u sebi i života. Evo, to je ono prvo zapravo što mi je palo na pamet kad sam se spremao na ovu emisiju za vas, poštovani slušatelji, da vam kažem, pa još nije kasno. Ako je sada 20 do 9, znači još uvijek 3 sata i 20 minuta imamo vremena da nekome nešto darujemo. Da slučajno napišeš neko malo pisamce i staviš u neku cipelicu ili neku papuču ili neki šeširić ili neki džepić, u kako su to dragocjene stvari. Kako je dragocjeno čuti jednu toplu riječ od nekoga. Pročitati nešto toplo i dobro. Zašto to ne činimo onda kad je tako dobro? Vjerujem, evo, da ćemo sada u ovoj kratkoj pauzi upravo napraviti nešto takovo, jer kad to načinimo, sve smo dobro načinili. Piše mi jedna Marija iz Broda. Piše mi ovako, poštovani profesor Ivančiću, zbog zornice sam se našla u srijedu 30. studenog 2011. pola sata ranije u svojoj učionici. Čitajući vašu knjigu Agresivnost i povjerenje, podigao se na duhovnu razinu. Kad su moji petaši ušli u razred, bili su tmurni, pospani, živčari, mrmljali su. Zamolila sam ih da se naslone, zaklope oči i u mislima se vrate u svoj krevet. Rekla sam, zamisli da si u svom toplom krevetu. Otvaraš oči, protežeš se i pomisliš, kako je lijepo što postojim. Kako sam radostan što je novi dan predamnom. Govorila sam zatim kako je svatko željen, jedinstven, ima talente. Usmjeravala sam ih na viziju svoje škole kao mjesta koje će im omogućiti da jednog dana budu vrhunski ljudi u svom zvanju. Mjesta na kojem ih je duboko u srcu njihovi učitelji vršnjaci na kojih ih vole. Nakon 2-3 minute, kad su se probudili baš onako kako treba poći u novi dan, da se samo vidjeli vrhunskog sata i ruku u zraku, želje za učenjem. Hvala vam što ste me probudili i što me uvijek iznova budite u život baš onako kako treba. Hvala i vjeroučitelju Ivici Luliću na poticanju, jer mi je otvorio oči svojim primjerima iz učionice. Lijepo je što postojite. Marija iz Broda. Zamislite, poštovani slušatelji, mi ovdje samo govorimo i kad neko od vas to načini, tada ne može drugačije nego napisati pismo. Ne samo da je razveselila ona svoje učenike, ne samo da je svojoj duši dala nebo, izašla iz svih mogućih tjeskoba, radosna je sad, sretna, nego i nas razveselila, a onda mi preko nje vas sve skupa. Kako je dobro razveseljavati ljude. Samo radost koju se unio u dušu drugoga tebe će obradovati. Samo nebo koje si poslao nekoga ući ćeš i ti. Samo ono zdravlje koje si nekom poklonio i tebi će se darovati. Prijatelji, vrijeme je da prijeđemo iz egoizma u ljubav, jer Bog je ljubav.